Kada sretnete ovih 13 životinja, one vam donose određenu poruku, evo i koju. Kada sretnete određene životinje, one vam donose određenu poruku. Nekoliko je američkih plemena vjerovalo da svaka životinja nosi svoju poruku i informaciju. Životinje su svjesna osjetilna bića i važno je da se prema svim živim bićima odnosimo sa istim dostojanstvom i poštovanjem koje i mi očekujemo. Drevni narodi su oduvijek smatrali životinje svetim bićima i njihovo se ponašanje često koristilo kao trag, kao znakove koje šalje majka zemlja. Promatrajući ponašanje životinja, možemo bolje razumjeti energiju oko nas i dobiti dublji uvid u intuitivne poruke i znakove. Baš kao što imamo duhovne vodiče, također imamo i duhovne životinje. Često će duhovne životinje doći u naše živote da nam daju poruku ili da nas poduče nešto o vlastitoj samospoznaji i snazi. Kad će životinja na kratko vrijeme ući u naš život, da nam ukaže na nešto na što moramo obratiti pažnju. Životinje koje uobičajeno nose poruke i njihovo značenje su soko. Jak soko ima oštre oči i jaka krila. Ako neprestano viđate sokola ili slike sokola, to može biti znak da morate nešto bolje razmotriti prije nego što nastavite. To može biti i znak da će se u vašem životu uskoro pojaviti važan učitelj ili lekcija. Orao. Orao je znak duhovne zaštite i predstavlja višu svijest. Ako često viđate orla ili slike orla, to može značiti da transcendirate ili se uzdižete u novo područje svijesti. Vrana. Često se smatra lošim znakom, ali susret s vranom može značiti da ste spremni otpustiti nešto staro ili da ste spremni za ulazak u ciklu smrti i ponovnog rađanja. Vrana vrlo rijetko ukazuje na fizičku smrt, umjesto toga to je znak nadolazećeg ponovnog rađanja. Sova. Kada vidite sovu, to je pokazatelj da morate obratiti pozornost na svoju intuiciju i mudrost. Sova se također pojavljuje kao podsjetnik koji govori da obratite pozornost na sve osjećaje koje vam šalje intuicija dok vas pokušava uputiti u pravom smjeru. Sova također može biti znak da se morate uskladiti sa svojom istinom i djelovati autentično. Bogomoljka nas podsjeća da je vrijeme da u naš život uđe mir i spokoj. Bogomoljka dolazi kao glasnik koji vas podsjeća na moć mirnoće i stvaranja prostora u vašem životu za stvari u kojima uživamo. Ako opetovano viđate bogomoljku, to može biti znak da postoji poruka na koju morate obratiti pažnju ili nešto možda propuštate. Gušter. Ako više puta vidite guštera, to može biti pokazatelj da trebate više pažnje posvetiti svojim snovima i ciljevima. Možda ste izgubili iz vida što se sve može postići ili možda gajite negativne osjećaje prema vašim sposobnostima da biste postigli sve što želite. Gušter je podsjetnik da imate moć i da trebate više vremena provesti njegovanju najvišeg puta. Zmija. Zmija je snažan podsjetnik na vašu životnu silu i vaše strasti. Ako često viđate zmije ili slike zmija, morate obratiti pažnju na svoje strasti i staviti više energije u njihovo ostvarenje. Vidjeti zmiju može također ukazivati da ulazite na mjesto iscjeljenja i obnove.
Bauk nosi snažan simbolizam stvaranja i duhovne povezanosti. Kada često viđate pauke, to može biti znak da morate prilagoditi svoj kreativni potencijal i pratiti sve ideje ili inspiracije koje morate stvoriti. To može biti i znak vaše povezanosti s duhovnim svijetom, a može i ukazivati na to da vaš duh pokušava poslati poruku ili podsjetnik na tu vezu. Vilin konjić. Vilin konjić je podsjetnik da niste sami i da ste zaštićeni. Čuvaju vas vaši anđeli, čuvari i duhovni vodiči. Ako često viđate vretenca, to znači da ste na pravom putu i da ste krenuli u pravom smjeru. Bubamara. Bubamara se obično smatra znakom sreće i ukazuje na to da stvari idu u vašu korist. Ukoliko često viđate bubamare ili slike bubamara, to može biti znak da trebate biti zahvalni za sve što imate i što vam život pruža. Bubamara također ukazuje da je dobar trenutak da krenete naprijed i počnete ostvarivati svoje najveće snove i želje. Leptir. Leptir vam se pojavljuje da vas podsjeti na moć preobrazbe i na to da se unutarnja promjena mora dogoditi prije nego što se manifestira vanjska promjena. Ako često viđate leptira, to može biti znak da trebate promijeniti ili otpustiti neke misli i osjećaje koji vas zadržavaju. Leptir također može ukazivati na ciklus manifestacije ili rast koji se javlja u vašem životu. Vuk. Ako često viđate vuka ili sliku vuka, to može značiti da je vrijeme da obratite pažnju na ljude sa kojim se okružujete. Vuk može ukazati na potrebe da naučite kako prihvatiti pomoć od drugih. Lisica. Lisica dolazi kao podsjetnik da bi mogli usvojiti drugačiji pristup vašem životu. Ako često viđate lisice ili slike lisica, možda morate izmijeniti i prilagoditi svoje razmišljanje o nečemu i načinu na koji pristupate stvarima. Lisice također mogu doći kao podsjetnik da trebate potražiti radost, ne uzimati stvari tako ozbiljno i da se trebate smijati malim stvarima. Koristite ovo kao vodič. No ako ste pronašli ovaj video, to je najvjerovatniji pokazatelj da je ovo poruka upravo za vas. Ostavite nam vaše mišljenje u komentaru. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!